sveto mesto, vjetro narod moliče, nada ga posjetim često, da se slavi Isuse, tome više svijet ne dira, živim samo Bogu svom, tu nalazim jasno mira, radost pravo srcu mom. Uja, slušam tu divne pjesme, krasne kao rajski glas, da zavrti srce moje, riječu me ohrati tu strah. A kad prođe vreme jada, i ti dođe srce moj, vječno onda ja ću dati, da ti pjevam slovo tvoj. Sada dižem glas u slavljenju, jer ljubav svoju pružaš mi Bože, tvoje srce i dušu dajem ti, o Bože moj. Svaki dah iz mene govori, o slobodi što je u tebi, i svim ljudima u potrebi, ja ti glasno neki dan. Tvoja ljubav budi nad u meni, tvoja milost moje grijehe odnosi, tvoja riječ svaki danom jača me, da mi ne ti si dao sve, drag Isuse. Svima srce nova, snagom duha riječu svoj,
Bože, ti pomozi, po milosti služi svom, putne nama ti na svijetu, vodi svakom vijeću svoju ljubu. Čuj, Isuse, molbu našu, dođi sada ti kod nas, vodi nas na dobru pašu, čuvaj grižno svaki čas. Hriste blagi, vođa naš dragi, dođi, blagoslovi nas. Slavi jesmo sve do sada, lijek i snage daruj nam. Čekamo sreće skoče jala jada, da u pomoć dođeš nam. O Isuse, glas tvoj dio, kroz riječ Božju čujemo. Uvijek si nam dobar bio, uvijek si nas ljubio. Osim tebe, Hriste, što život bi dao za mene, i moje grijehe ponio, ne usporediš mi, Hriste, stvorenje sve se gleda na tebe, a ti se brineš za potrebe. Zato ruke podižem, podižem svoj glas, iznad svega ti uzdižem ime, tvoja ljubav došla je da spasi me, tvoje riječi vjerujem. Vjerujem u križ, vjerujem u krv, u milost tvoju, duh tvoj sada je u meni, nije na me. U Kristu je sigurnost i grad spasenja moj, za život se ne bojim, jer znam da Krist je Bog. On sad i tebe zove, i ti su njemu drag, odođi sad bez straha, jer on je Gospod glas, u Kristu je sigurnost. Grad spasenja moj, za život se ne bojim, jer znam da on je Bog. U Kristu je sigurnost, jer znam da ljubi me, za njega se sve ja lakše. Moj križ i nevolje, i ti sada možeš naći, utjeti u srcu svom, jer on i tebe ljubi. On Gospod, naši Bog, u Kristu je sigurnost, jer on je visok grad. Mog mira temelj pravi, na tome zidam sad. Čekat ću njega budno, sve dok ne svane dan, da me odvede samo nikad. Vlasni grad, koji Bože je bliži, sve, bliži je sad. Ovdje mi prijeti grijeh, bolesti jak. Bog te skoči protiv zla i bolesti, moja je lovinka. Tebi Bože moj, ti bliže žurim ja, uza mi je pravi put, za zlatni grad, ipak ću doći znam, Isusu svom. Ta vjera me vodi me, u slavu bliže sve, tebi o Bože moj, te bliže sam. Mada ja ne znam put, života svog, ali ja sad znam. Zakona tvoj, i kada dođeš ti, tu radost staruj mi, slobodna idem put, o Bože moj. U Krista se uzdam, na uskoj kazi tvoj, od toga da se bojim, da znam da on je Bog. U borbi on me hrabri, i čud me čuva sam, da ga se i to bojim, ka Kristu srce dam. U Krista ja se uzdam, da sumnja plaši me, jer on uvijek blizu, kad dođu nevolje, u Kristu se samo gledam, na zemlji dan i noć, u koga da se izdam, kad je Krist moja noć. U Kriste ja se izdam, da počne iz grijeha boj, jer znam da on je sa mnom, i ti si kruga svoj. U Krista ja se izdam, da prođe grijeha boj, jer ja znam da Isus ti moj. Zapjevajte Bogu pjesmu sada, ovo ne bude vaša radost sva. Pjevajte slobodni od svakog jada, vječno traje milost Božja. Narode Božji, slobodan od grešnih okova, slavi Boga i zapjevaj, vječno traje milost Božja. Bojte se vi vaše Boga divnoga, čija sila je od vjekova. Pjevajte uskrsnog djavla silnoga, vječno traje milost
i Hristova. Nebeski svog svjetovišći i kod zvijezda dižu glas, nas stvori Bog svemoćni, upravlja s nama vodu nas. Na vječnom putu sunce tam, otkriva Božju silu nam, i javlja po zemlji, po tvoj zemlji toj, što se čini, tvorite moj. Kad sve pokrije mrak tamni, kad sad je svjetlo svijeće zvijez, te lijepo mogu vidjet svi, prekrasni zvijezda divni red. Da ne te pratio se sve, meteore bezbrojne, objavljuju puta svoj, tu slavu Boga moj. Tebe Bože hvalimo, slave te sva tvoja tijela, tvoj te sili divimo, divi ti se zemlja cijela, jer od vijeka Bog ti ti, ostaješ u vječnosti, sve što živi slavi te, to ti od nas hvalu primi, na nebu ti pjevaju, kerubini serafini, sve sveti Gospod Bog, kraj sve mira veliko, na prostranoj zemlji tvoj. Hvali te i svišle nema, slavo tvoj narod tvoj, Bože kroz sva vremena, jednorodnog sina svog, i slave kao spasitelja svoj. Hvalite svi u svjetinji Boga, jer su deca čini, stanije u srcu smjerni, ko u vašoj ličini. Svima tijela se, aleluja, slavo Bogu, aleluja. Blagoslovljeno ime Božije, On je slave dostojan, On je Bog, ruke podignimo sada zajedno. Blagoslovljen Bog, blagoslovljen Bog, blagoslovljen je sada naš Bog. Blagoslovljen Bog, blagoslovljen Bog, blagoslovljen je sada naš Bog. Malina, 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 malina. Ja uzvisujem ljubav Božju koja se u Kristu otkri. Predajem se Kristu na volju, jer me od grijeha i bolesti izbavi. To mjesto da ugađam sebi, da se predajem Kristu ja. Dajem ti srce i svoj život, okriste moje dobro sve. Jer ti si za me dao život, jer svoju da me okupiš me. Ti ne izbavi od propasti, zato ti hvala, jesu ti. Zato nam je ime Isus. Isus je ti bolesti sve, i danas i mir i radost, i svako vjerno srce. Zato je tu ti spas, kad slas, kad se slavi Isus spas, drago nam je ime Isus, jer smo spašeni mi. On izbavlja nas od grijeha, život vječni daje ti. Dajte to ime krasno, javdajte ga svijetu svom, i ne hvale, hvale Isusa. Omiljeno, samo s Kristom, ja ću rado poći, samo s tim pogudno svijetu svom, pravi put i stigam zna samo, samo ovo mi je bilo srcu mom, ima polje, more ga mnoći, samo s tim ću ići sadam se, voda nema, ne vodi svojom rukom, nikad ne vodi, ti ga u zlatni dan. Pokraj mene je on sam stoji, dan i noć u on je čuvar moj, daje svoje na ratici mi daje, uči kute, kako čuva svoj, mi budi ti da sve dođe da da, da ga malo otpočinim ću, a kad dođe on svoje slavi, jesu ti da, vamo se te bilo. U Kristu, no imam svoj mir i radost, kad u životu zaprijeti mi bolesti ja. On je moj zakon i daje mi hrabrost, ljubavlju svojom, vodi me u zlatni grad. U Kristu mom ja imam sve, on je radost prava. U Kristu mom imam sreće sva, život vječna slava. U Kristu mom imam svog prijatelja vjernost i zato radosno podosim sve. Na uskom putu on je uvijek sa mnom, milošću svojom
pasa, ale ukryto mam wiele pietun dla dziecka. Ka mogu niego, słucham, da jaka, god mogu, słucham jego głos. Dla niego bytki, to radość prawa, od niego świetlu. Rajska niebieska sła. Jeszcze ty, Sidło, duszy, twoim dachom dyszę świet, twoją silą bratę świeta, svako drvo, svaki svijet, pati naši dan se grijeta, sol ti tu pusti nas, daj nam vježdo na tvom zvani, jer si ti naš Bog i spas. Kriste ti si izvor mira, u života vječitog, samo s tobom ja sam sretan, kao prijatelj i prijatelja svog. Upravaj moj sola ti, duh tvoj dobri nek nas vodi, sazi tvoje mudrosti. Vidite ti si sunce pravde, koje nam sa dobroke sja, radi naše slabe duše, svakog dana iznova. Tvojom pravdom nas obasjaj i obnovi našu moć, tvojom mislimom nas svijetli, da nas padne sam na moć. Lato nam je ime Isus riješi, bolesti sve, i donosi mir i radost u svako vjerno srce. Svaku bolest Isus riješi, Kristi riješi može sve, svako može doći Kristu, da dobije riječe. Koga sada sađe stiti, neka Kristu sađe sve, svako ko se vraća Kristu, dobiti će liječenje. Svaku bolest Isus riješi, Kristi riješi može sve, svako može doći Kristu, da dobije liječenje. Biblij mi daj, kuda nek se čuje, utjek u pravu samo Biblija zna, jer nikad neće rušit moć oluje, jer Isus može izlijeti svakog od nas. Biblij mi daj, svetu riječ spasenja, kroz uska vrata ona vodi me, otkriva Božju ljubav obećanje i njegov zakon sredstva za nas spas. Biblij mi daj, kada sam pun bolesti i jada, i kad me ruče, tu mi je brige sve. Ona me sjeći, da Isus svazda, može izvijeti moje bolesti sve. Bibli mi daj, kada sam pun jada, i kad me ruče, tu mi je bolesti sve. Ona me sjeći, da Isus svazda, može izvijeti moje bolesti sve. Radošću, srce moje, prošla je Krista svoj, jer smrt pobjedio je i svima je nama Bog. Njegov nam život sveti, ljudi na ugled tu, mora je sve podnijeti, zbog grijeha na križu. On se nas vodi, znamo, u krasni zlatni grad, gdje sve se sija tamo, sveta je svaki rad. Tu ostat neću moći, jer vlada sila zlog, a kad ću ja tamo doći, u zlatni grad, Krista moj, tam vlada mir i radost, Boga ne čujem već, da mene Božja milost, zove kroz rad Božju riječ. O slugo vjerni sada, doni srči ti boj, ovo je put do zlatnog grada, požuri tu ne stoj. Dođi duhu sveti, u srce svi u nas, svjetlu ću znat obasjaj, u puti na Isusa. Ljubav je stvorio i Bože, a neće srca svi, da svaki vjer može ostati svoju srcu. Vjer je u srcu, sve jače šire se put, zato nam daruj jako, jer Satana je ljud. Daruj nam snage, volje, strpljenja vjernosti, kroz teškoće i nevolje, vodi nas pobjedi. O duhu ti pokreni, svakog od nas sad, i silom svojom prati, našim srcima. Otvori srca ljudi, naljeva darina, na svakom svojim ljudi, možemo odnijeti Isusa. Na izmatu na
mi dana puni truda ne vole. Rođena duboka strašna, da umor ne krijeti se. Od mi to nije subota, da objeda ona sja. Mir i utjeku donosi, svakom koje slavi dan. Dobre, koliko mudrosti svojoj, dade ovaj odmor nam. Da čovjek po volji Božoj, odmara se u taj dan. Sve dana da vjerno radi, za potrebe tijela svog. Ali sedmi dan je subotu da slavi, Boga svoga veliko. Prvi dan posvećen nije, nego sedmi subota. Tako uči riječ Biblija, to je odmor, dade znaj. Nema zemlja mol Bogu proći, ali riječ Božja ne. A kad sve to jedno prođe, Božji zakon ostaće. Mnogi ljudi drsko gaze, ono što odredi Bog, jer ne dan na zapovjet ne paže. Koja je pečet Boga vječi to, ali ja ću Bože dragi, vrati svoju Bogu zve, neću da ti odmor pravi, i postavljen od tebe. Već je Adam u Edenu slavio subotni dan i u vrijeme patrijarha on je bio svetkovan. Daj da ovaj dan završi kao što je započet, duhom tvojim ti nas vodi, blagoslovi nas Hriste sve. Dok ne stignimo sebi gore u tvoj zlatni grad, gdje ćemo subotu vječno slaviti dan. Za nas žrtvovan. Vlaste Krista danas mi, vjerom pune milosti, rado prasta, rijeke sve, tomu pjevajte, slavo sve. I ne hvale Krista svog, srce svoju predaj mu, na utranu Krista svog, Bože sinas, pogledaj, mira pravog daj nam svog, iznad snaga nebeško, vječu svoje rostri svim, put nebeško i radosti. Bože daj da djece vječi sjaj, prode u srca svih nas, moj to pobjedu ti nam daj, da te slavim, Hriste moj, radosti da ovdje mi, slavimo subotu svi, a kad prođe vijeka moć, da možemo sebi doći. Pogledaj gore na križ i vidi Krista svog, kako se strašno muči, zbog grijeha mog i svog. Svoj križ na Golgoti je morao nosit sam, zbog svih naših grijeha podnosit teški sram. Ranjene ruke pruža, iz ove grešne Krist, dojte k meni sada, dok nije zadnji sad. Čuješ li duš od sada, da križa ljubši glas, Boži je nama svima, prijatelj vječni spas. Zašto ti duš oči još, u grešnom svijetu sam, još do nas pređe grijeke, i križ Kristu nam. Svjetlo razine noć, radujem se ja, pada milost tvoja Božiša Bože u pustinu. Ti okrećeš žalost u radost, ti okrećeš satanju u svijet. Ruka podiđenja tvoja, stoji sa tobom ja, hvala na iskuću me uzima u svijetu. Ruka tvoja podiđenja uzima sa tobom ja, hvala iskuću me uzima u svijetu. Njeno pokraj nogu, spasitelja svog, Marija je sjela, srca srušenog, sjela je da čuje sve, drage riječi Kristove, riječi pune riječa, sretna zahvalna, i kao ona nekad, jedin sad ja. Njeno pokraj nogu, spasitelja svog, Marija je sjela, duha zahvalnog,
Nie lubadu i nie dasz, Jezus prima kao kraj. Nie osmiri sardom, ljuba koja ja, i to ona, nekad, jedin sam i ja. Njeno pokraj nogu, patitelja svog, Marija je pala, cijela ponizno, cijela je da, vidjela je sretna sva. Uskrsno ga Isusa, ona prva javi, od svjetlost opet ja. Zad stala tako što javljam ja, njeno pokraj nogu, patitelja svog, Marija je pala, cijela skrušeno, ponizno, vidjela je sretna sva. Uskrsno ga Isusa, ona prva javi, on te opet ja, tako isto, javim to javim. Gledaj dušo, jagnje Božje, na križu, na križu, da te proliš krv svoju, na križu, na križu. Da tebe proliš krv svoju, muči na križu. Gledaj njegov preteški bol, Bože zašto me sada ostavi, Bože zašto me ostavi, izviknuo Isus sa trnje na glavi. Gledaj te ljubavi drsku, na križu, na križu, sve što Isus sad pretrši, za tebe na križu. Gledaj njegov znoj krvavi, crno vijena su na glavi, ljubi ga jer sve za nas, ponese Isus kraj. Ne tuži dušu u meni, ne plaći, ne tuguj, griješi ti oprošteni, lik Hristu slovo poklikuj. Život za te on položi, od grijeha te oslobodi, slava Hristu, zaovijek. Zao je što pati svijet. Samo na Golgoti stoji Isusov križ, kao znak žrtve ljubavi. Tu za nas umro je, on javnje Božje, za nas od bolesti i grijeha i svijeti. Ti moja ljubim Isusa moga, i dok živim, ljubit ću ga, jer priprema za me zlati grad, gore u zlatu, zvijezdama. Glavne krune svima će dati spašenima. Isus na Golgoti, prezeno svijeta, silno privlači srce moje, on za nas dade sve. Na greši svijet iđe, odrekavši se slave svoje. Mome Kristu ću ja do vijeka vjeran biti i promoću podnijeti rad. Ako me primi on i povede u svoj zlatni grad, silu svoju. Vidi se sad. U tamnom grobu gle leži spasitelj moj, a uskrsni i uskrsno je Isus moj. Pražan je grob, puta Isus, žive Isus, čujte ljubki glas. Živ Isus, ne drži njega groba noć, kraj života pobjedi i smrti noć. Živ Isus, živ Isus, aleluja, živom Isusu. Zapečati se čak kamen nad grobom, ali ipak usta Isus tvoj kraj. O smrtnik je zalaz, otrovni tvoj, pobjedio te Isus, Bog moj. O smrti gdje je žalost otrovni tvoj, pobjedio te, Isus, Bog moj. Dušo moja, stani malo, kod prizora velikog, u muci na križu visi, kraj najveći tvoj Bog. Ljubav vječna, odvede ga u smrt, zbog nas i. Na te, Isus, srce ljubi, možeš vidjet na križu, gdje mu najstrašnije bole muke, obožuju se u dušu. Lepa i sram ga pokriva, ljudi mu se rugaju, Boga bješe ostavio, mučio ga gorki jad, bijelo tijelo u ranama, krvju mu ogrezlo tad, i najzad se život svijeti, ugasio za nas sad. O ti trpiš mjesto mene, moj premili Kriste znam, jer su vođu kaznu za grijeh, ja sam zaslužio sam. Sva stradanje što te muče, morao bi podnijet ja, na križu si pobjedio smrt. Sotonu grijeha moć,
volju Božju ispunio, nama pružio pomoć, do smrt svojom bit ćemo u zlatni grad koji dođe. Tamo iz zlatnog grada teče najčistija, svega rijeka života, najljekovitija, živa rijeka puna lijeka, tečna je sitna, odivna radost čeka, svako kod rijeke te, gdje u starte do vijeka, ko Krista slavi se, živa rijeka puna lijeka, zladen sa ti, odivoko žive vode, svi te pozdravljamo, gdje tu na zemlji nadom, gdje svoju i bolest liječimo. Od te vode, ja još ovdje, pijem svaki dan, jer me ta voda liječi. Ja znam da živi Isus moj i da mi sprema zlatni grad. On hrabri me u teškoći svoj i daje melen i lijek bolesti mojoj. To mada svijet me ruži ovaj, zadaje bolest i uzdisaj. Znam da ću skoro čuti glas, o dođi, dođi, dođi u moj zlatni grad. Mom Kristu ja vjerujem sve, jer me od grijeha i bolesti očisti. Na svaku vijest ja čekam sad, dođi u moj zlatni grad. Divne li Božje milosti, beskrajne vječne ljubavi, jer meni grešno i bolesno oprosti, kroz krv Krista na Golgoti. Znam da će Isus skoro doći, jer vrijeme brzo prolazi, skoro ću njegov gledati moć u zlatnom gradu nebeskom. O sreći nekad imaš tak samo, na putu prazne slave sve, a sada se tješim divnom nadom, da Isus liječi mene. O dragi Kriste i za Bojan, ustao si za groba svoj, sada si spasitelj i liječnik, i sreća moja, jedini melem srcu mom. O dragi Kriste i za Bojan, ustao si iz groba svoj, sada si spasitelj, moj liječnik, i sreća moja, jedini melem srcu mom. O radosti što mogu Krista i sveg srca slaviti, još su na zemlji svakog časa, svjetlom ljubavi hvaliti. On spasi me u svojoj krvi, pobjedi smrt, otvori grob, dok ću ga slaviti uvijek prvi, jer nisam više grijeha, grijeha rob. U slavnom dijelu njegovu, već tu na zemlji, ja u svemu uživam radost veliku. Budite se glas vas zove, stražara sa visine ove, trenite se, ne spavajte, ponoć je upravo sada, čujte zovu grla mlada, gdje ste vi mudre djevojke, zaručnik je Isus već tu, lijepni doček krenite mu, posta nas krenite se, za doček kralja Isusa, u sutrašnju izbidite, zlatni grad, sa svi zlatom, zlatom grad, grada stražar viće, od radosti i on sliče, za doček spremite se svi, kralju Isusu, Isus dolazi. Neba draga prati ja sam, glavu na vjetru donosi, dođi, dođi sa visine, Kriste spasitelju, Boži sine. O dođi, dođi sa visine, Kriste spasitelju, Boži sine. Trubite trubom do zemlji svoj, Isus spasitelj skoro će doć, sa anđelima na veliki svoj. Isus spasitelj skoro će doć, skoro će doć, skoro će doć, Isus spasitelj skoro će doć. Neka se razbježe po zemlji svoj, Isus spasitelj skoro će doć, sa anđelima svojim na veliki broj, Isus spasitelj skoro će doć. Svi čekaoci, sud javite, javite riječ, Isus spasite, skoro će doć, zemljom daleko, odlazite već, Isus spasite, skoro će doć. Krešenje zemlje posjeća već nas, Isus spasite, skoro će doć.
Kirchen. I kuke morskih valova javljaju da Isus spasitelj skoro dolazi. Rešenje zemlje posjeća već, Isus spasitelj skoro će doći. I kuka morskih valova javlja, Isus spasitelj skoro će doći. Po gnjevu naroda sam vidim se, da Isus skoro dolazi, znakovi suda glasno govori, da Isus dolazi. Trubon objavite mir vjernima, zovite gostu, goste na gozbu u zlatni grad, neka svi čuju i stari mladi, Isusov dolazak, približi se sad. Jer kad u smokve pokaže se list, dajući znake, rekao je Krist, sada je vrijeme za spremanje znaj, jer se približi spašeni kraj. Vjeto ratu potresi, probuđuju strah, gradovi sela ruše se u strah, valovi strašni ruše otoke, tisuću duša pokri noć tamna. Joel već vidje kad oganji dim, znak strašni koji sad govori svim, je sprema narode na zadnji boj, to će se biti na zemlji ovoj. Znači po zemlji objavljuju svim, da će Isus uskoro doć, mnogi čekaju teže te si, da ih se nada ispuni, dođi Kriste, dođi skoro, vodi nas u nebo. Čuje se glasno po svijetu svom, vijesti o dolasku Kristovom, kuda se čuje taj radosni glas, dođi Kriste i u nebo vodi nas, dođi Kriste i u nebo vodi nas. Naći na sunci mjesecu, opominjeno da je zatvrtu, padanje zvijezda i strah u narodu, potvrđuju da dolazi strah svakom dvijem. Ti si moćan, sve si ti, ne pobjedili ti u svojoj sili, ti si Kriste odstupnutem, pobjedio svojoj sili. Aleluja, radujemo se, aleluja, radujemo se, aleluja. Aleluja, radujemo se, aleluja, radujemo se, aleluja, radujemo se, aleluja. Jedna stjena i davnina, tebe sad je mira moj, sveto Božje zime, Božje sina, gdje ti dotočila moj. Stane trak i brige tiče, stjena Isus moj je mir, svoju gradi utočiše, živa vode ono je mir. Tudje pjesak sunce žari, dušu moru zređi glas, ali meni na to jari, stjena Isus čini glas. Kad nabuja rijeka sva plana, i poplavi svaki dom, stjena živa, stjena slavna, ote krivo srcu dom. U slavu Krist, slavi Kristovoj, odaju anđeli, zapjevajmo Isusu pjesmu, sada svi mi. Kao narod izabrani, izbavljeni od zlog, slavimo Isusa svaki dan, slavimo ga mi. Jer dostojan je to, slavimo njega svaki dan, on je naš Bog i naš kralj. Mi koji svijenti znamo, stradanja Kristova, javljajmo da je Isus, kraj neba do vijeka, i narodi na zemlji svoj, ko svoj najveći dar, nek njemu pjevaju pjesme, i nek priznaju da Isus boj ti kralj. O ne boj se, prijatelju, svojih neprijatelja, nego vjeruj uvijek tvrdo riječi svoga Isusa. Proslavljamo Krista našeg, čija riječ nas sjeti zna, jer bi volja Boga našeg da nam svoje kraljevstvo da. Odbacimo što nam smeta, da ne otme vijenac nam, koji pobjednicu svijeta daće Isus kralj. Naoružajmo se bolje, svjetlo jače svijetli nam, po riječima Božje volje, svanuće na bolji novi dan. Kako će nam biti kad završimo
Ote mi tešku borbu, borbe vjere mi, kad iz tuđine u Zlatni grad dođemo i uđemo u vrata vječnosti. Kad svi nas sa svojih brižnih čela najzad na pragu rajskom otaremo znoj, kad ugledamo ispunjenje nade koje nas krijepi na zemlji ovoj. Kako će nam biti tamo gore, kad nam usutret anđelski glas u zlatne karte nebom se zaori, slaveći Isusa što otkupi nas. Kad aleluja svih okupljenika odjekne nebom u najdublji kraj, kad se molitve pretvore u hvalu, kad stignemo u svoj zlatni grad. Kakve li sreće kad u onom času otvori zlatnog grada, vrata zlatnog grada Bog naš svet. Slobodni i sretni, sada ćemo Kristu pjevati himnu, slava svet, svet, svet. Kad sve ljudske slabosti nestanu, to što pred sunce nestaje magle, i kad nam vjera postane gledanje, kakva blaženstva i kakve sreće. Zlatni grad radosti čeka na znaj, vjerom već sada vidimo ga mi. To prekrasni je naš zlatni grad, jer sa Kristom ćemo vladati. Malo još vremena, pa će Bog zastupi nas. Malo još vremena, pa će vječnost nas uči znam. U blaženstvu ćemo spasiti sada, vječno pjevati Bogu svom. Od njih bjega će druge bolesti jad, jer je vječnost mira po dom. U nebeskim gore dvorima, slavit ćemo se svake subote, izbavljeni sa anđelima, Isusu što nas spasio. Na toj zemlji obnovljeno mi, živjet ćemo u miru svakat, u nju tuđina neće biti, samo vjerni, nađe se tamo.